Žestoko, Stefan Karić i Stefan Kandić ovog ponedeljka išli su u kupovinu kako bi svim učesnicima reality programa Zadrog obezbedili sve ono što im je potrebno za ovu nedelju iz prodavnice. Kada su se Kandić i Karić pojavili na vratima luksuznog imanja u Šimanovcima gdje se odvio živu u najgledanijem TV formatu na ovim prostorima, ukućeni su se oduševili. Za su odmah potručali kako bi uzeli sve ono što su naručili. Međutim, i ovoga puta je bilo burno, sa obzirom na to da su se neki zadrugari žalili da im Kandić i Karić nisu kupili sve ono što su želeli, pa je nastala svađa u beloj kući. U jednom momentu došlo je do svađa između Maja Marinković i Stefana Karića, pa je Karić izletao iz kuće kako bi bacio jezero ono što je kupio. U tome su ga sprečili ostali ukućeni. Popušiš mi, Glava ta i koje karić na maj. U vidu prilogu na zvaničnom YouTube kanalu Zadruge možete pogledati celu ovu situaciju.